Spomeni se, sveti Ante, da si uvijek pomagao i tješio sve koji su se tebi utjecali u svojim potrebama. S čvrstim pouzdanjem preporučujem se i ja tvom moćnom zagovoru kod Boga. Ne odbij moje molitve i svojim posredovanjem kod Boga izmoli mi, ako je za dobro moje duše, milost za koju te molim. Pomozi mi svojim zagovorom u ovoj mojoj potrebi i nevolji. Blagoslovi mene, moj rad, moju obitelj i sve moje drage. Čuvaj nas od bolesti, pogibli duše i tijela. Sve nas krijepi da u boli i kušnji ostanemo čvrsti u vjeri i ustrajni u ljubavi. Amen.